Filmska republika Slavonski Brod otvorit će svoje vrata ljubiteljima dokumentarnog filma 14. lipnja. Mislim da smo ove tri godine uspjeli napraviti stvarno veliki posao, jer je ovaj festival je sad već stvarno prerastao u veliki kulturni i turistički događaj. Prvi puta projekcije će biti na otvorenom i to u jedinstvenom ambijentu tvrđave Brod. Biće platno koje je već stiglo 7x5 ispred bedema. Postavit biće stolice, postoji nekih 300 stolica, s tim da to je malo ovako urbani stil gledanja filmova na otvorenom, tu ljudi mogu kako hoće, ali i dekice donijeti i tako dalje. U službenoj konkurenciji festivala novih naći će se 7 naslova. To su Domaći, Ljubi bližnjega svoga, Dom zauvijek te 3D umjetnik. Tu su i dva slovenska, U zemlji medvjeda i Prokletstvo nevidljivih, te Kosovski plavi zid, Crvena vrata. Pustinje izgubljene umjetnosti naslov je koprodukcije autora iz Amerike i Uzbekistana. Upravo će taj autorski dvojac biti i voditelj prve filmske radionice u našem gradu. Radionica se radi u suradnji sa veleposlanstvom Sjedinjenih Američkih Država, a predavači, odnosno ljudi koji će voditi tu radionicu su Amanda Pope, profesorica sa Filmske akademije Sveučilišta Južne Kalifornije, inače dobitnica Emija, inače žena koja je predavala George Lucasu i Stanley Kubricku, i drugi predavač bit će Čavdar Georgijev, redatelj koji radi za National Geographic i History Channel. Jedan od događaja koji će zasigurno obilježiti filmske dane u gradu bit će premijera filma Most. Autorski trojac Karakaš, Predmerski i Karić donose do sada neispričane priče o napadima borbene eskadrile JNA na Slavonski Brod 2. i 3. svibnja 1992. U manje od 3 minute protuzračna obrana Slavonskog Broda je srušila kompletnu borbenu eskadrilu tada velike takozvane Jugoslavenske armije. To je jedna priča koja je pala u plaž zaborava u povijesti i nažalost i u Brodu jako malo ljudi zna o tome. 3D animacije, reljefne karte grada, iskazi svjedoka, sve će se to naći u filmu čiji je službeni trailer danas prikazan medijima. A svaki od njih izbacuje po 2 aviobombe teške od 50 do 150 kg. I bilo im je samo zapovjeđeno da gađaju neprekidno. Čitav događaj, najavljuju organizatori, imat će kao i do sada turistički karakter, jer će ugledni filmaši, veleposlanici i gosti boraviti u gradu 3 dana. Gostiju će doći oko 70-80, tako je za sad najavljeno. Za njih ćemo još pripremiti, znači za drugi dan, subota 15. Za njih ćemo organizirati izlete. U subotu će biti i završna večer, gdje ćemo imati jedno malo, isto u tvrđavi na velikom platnu, gdje ćemo imati jedno malo iznenađenje. Treba reći da će uz 7 filmskih naslova u službenoj konkurenciji festivala i ovoga puta publika moći uživati u najboljim filmovima Bosansko-Hercegovačkog Mediteran Film Festivala. Uz vanjske projekcije u večernjim satima dnevne će se održavati u prostoru Galerije Ružić.